Poštovani gledatelji, dobro večer. Dobrodošli u jezičnu emisiju Slova do krova. Naša gošća, Tanja Bukovčan s Odsjeka za etnologiju i kulturnu antropologiju na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, otkriće nam zašto božićni i novogodišnji običaji imaju posebno mjesto u proučavanju jezične i kulturne baštine svakog naroda. Dobro večer i dobro nam došli. Hvala lijepo. Znamo da se etnolozi i kulturni antropolozi bave proučavanjem običaja, a recite zašto baš stvarno božićni i novogodišnji blagdani običaji imaju posebno mjesto? Pa prvo jedna mala onako ispravka, odnosno jedna ideja zapravo etnologije i kulturnoj antropologiji. Nešto smo suvremeniji nego što se to onako općenito misli, dakle etnolozi se bave narodnim običajima, bavimo se kulturnom svakodnevnicom, dakle i analizom kulture. I naravno da Božić, novogodišnji običaj koji su rašireni po cijelom svijetu moraju imati posebno mjesto u istraživanjima i što se tiče identiteta i što se tiče nekakvih kulturnih praksi koje su u nekim kulturama zajedničke, negdje su drugačije. Naravno odražavaju stavove prema kulturi, naravno ima u njima i politike i ekonomije. Dakle, na neki način zapravo kao jedno posebno mjesto u godini. Mnogo govore o jednom narodu. Tako je, mjesto koje je drugačije, vrijeme koje je drugačije, zapravo govore o tom nekom drugom obliku postojanja, a ne baš sasvim svakodnevnom. Pa predlažem da na početku odmah vidimo jedan primjer. Pripremili smo insert iz emisije Badnjica u Cisti Velikoj. Svi zajedno u isto vrijeme na znak Zdrave Marije cijelo selo pali u isto vrijeme kuglu. Na Badnjicu 24.12. I masu drugih ljudi, i Kegalja, i Brazina, i Kutleša, i Maglića. Svi žele vidjeti, doživjeti, osjetiti Božić sa obiteljima na Kominu. I svi će ložiti badnjake u staroj kuži. I tako se ide od kuće do kuće, svi zajedno, svakome u kući. Netko može s nekim i ne pričati, ne razgovarati, biti u sukobu, ali na tu večer svi svakome dolaze u kuću. Rojnici i Mandarići su još zadržali jedan običaj negdje oko 11.15, 11.20. S obe strane puta palimo kugle i nađemo se tu na ulazu u Rojnički put zajedno. I Mandarići idu desnom stranom, pale mi lijevom i dolazimo zajednički ispred crkve. Koje smo to božićne običaje vidjeli? Pa radi se zapravo o dva dosta zanimljiva običaja. Lokalitet je Cista Velika. Jedan običaj je paljenje panja badnjaka koji je stvarno raširen. Zapravo se po nekim povijesnim izvorima radi o indoevropskom običaju, pa mu je raširenje toliko. A ovo drugo paljenje kugli je dosta zanimljivo, rašireno u jednom malom području, baš tog dijela Dalmacije i Dalmatinske Zagore. Opet po nekim izvorima potječe negdje iz 19. stoljeća, ali danas definitivno u Cisti Velikoj funkcionira kao tradicija i tradicija slavljenja Božića. I toga se mještani i dan danas drže. Itekako i naravno osjećaj ponosa i na neki način onog nasljeđa koji žele ostaviti budućim generacijama je vezano uz to.
A koliko se ti običaji i dakle priče razlikuju od, evo recimo danas raširenog skandinavskog mita o Djedu Mrazu? Pa, važno je zapravo napomenuti da ovako u kulturi se uvijek čini Djed Mraz, pa ne znam, Božić, pa ovo da je to onako nekako neuhvatljivo i da je to negdje ono iznad nas, to značenje, simbolika. Međutim, kulture su vrlo pragmatične i vrlo funkcionalne. Tako da je jasno da recimo u jednoj Skandinaviji će nastati Djed Mraz sa svojim sobovima, jer oni tamo imaju sobove. Kod nas će nastati panj badnjak ili dakle nešto što je imanentno nama. Prema tome sve te stvari uvijek na neki način proizlaze iz konteksta u kojem jedna kultura živi. A recite ovako, u vremenu promjena i ideoloških i političkih, kako su bile u našim krajima dugo vremena, te promjene su vjerojatno još i veće. Jeste li primijetili u posljednjih recimo 50 godina veće promjene vezane uz božićne običaje? Pa da, posebno 50 zadnjih godina je razdoblje ubrzavanja, dakle tempa života i u ogromnih promjena u kulturi, da ne koristimo onaj termin globalizacija koja je već onako previše iskorišten. Dakle, naravno da su promjene ogromne, pogotovo u tim nekakvim oblicima tradicijskog života kojeg zapravo više nema. Prema tome mi sad ne možemo govoriti što bi to bio nekakav tradicijski Božić ili koji bi to bio hrvatski Božić. Dakle, to na neki način nema nikakvog smisla. Jer kao što se mijenja kultura, kulturni kontekst, pa onda i povijesni kontekst, odnosno politički kontekst, ideološki konteksti, mijenja se naravno i Božić, i sa svojim značenjem, i sa načinom, i sa svojim praksama, naravno načinom na koji se upražnjava i to jednostavno postoje nekakva svakodnevnica, dakle Božić danas ne vrijedi ništa manje nego Božić nekad. Ima jedan zanimljiv pojam, izmišljena tradicija. Koga je uveo i što on obuhvaća zapravo? Pa, izmišljenu tradiciju mi zapravo kulturni antropolozi volimo koristiti za ovakve prigode kada odjednom imamo nekakvo vraćanje na staro, dakle vraćanje u prošlost i koristimo tu prošlost kao uspostavu nekakvog značenja, pa onda na neki način mnoge prakse vezane uz Božić u Hrvatskoj od 90-ih možemo podvesti pod nazivnik izmišljene tradicije. Međutim, naravno činjenica je da ono što Božić znači, dakle nekakvo iskustvo Božića jest svakako upravo ono što zapravo bi Božić trebao biti. Da. A Božić kao kulturna pojava se doista proučava na razne načine. Pa kako to baš čine etnologija i kulturna antropologija? Pa na neki jedan način, dakle ono što sam na neki način naglasila, radi se o tom klasičnom etnološkom pristupu kada su se proučavali narodni običaji, tradicijski običaji ruralnog prostora, dok će kulturna antropologija, dakle, danas se okrenuti suvremenom Božiću, pa onda načinu na koji on funkcionira u popularnoj kulturi, načinu na koji neke popularno-kulturne pojavnosti Božića, tipa u nekom filmu ili u nekakvoj pjesmi, utječu na način na koji mi vidimo Božić. Dakle, zašto se svi na neki način ne volimo te pjesme koje nas prate po svim dućanima u koje sad ulazimo, na koji način to recimo obilježava naše značenje Božića, možda nam nekad ide i na živce, dakle, na neki način kulturna antropologija će se baviti tom suvremenom pojavom. Pa malo nam to malo raščlanite ta dva pojma, mi to doista miješamo etnologiju i kulturnu antropologiju, stavljamo u isti koš. Pa evo, ukratko samo nam to malo objasnite kao razliku da znamo. Da, zapravo na neki način, vrlo pojednostavljeno rečeno, kulturna antropologija je moderno ime etnologije. Etnologija je bila onako jedna nacionalna znanost koja se razvila u 19. stoljeću zbog sličnih razloga, na neki način uspostave nacije država u Europi tada, zbog sličnih razloga se one razvijaju u Hrvatskoj. Međutim, kako se nacije države, taj koncept cijeli jako izmaknuo u zadnjih 200 godina, naravno, kako govorimo o multikulturalnosti, o interkulturalnosti, o transnacionalnim zajednicama. Dakle, odjednom mi više stvarno ne možemo govoriti o nijednoj začahurenoj kulturi kao cijelini koja je to netaknuta, divna i nevina u svom nekakvom postojanju i nekakvoj povijesnosti. Naravno, mi moramo govoriti o miješanju, o globalizaciji, o nekakvoj brzini, o suvremenosti i onda naravno o svim drugim kontekstima i diskursima koji okružuju jednu kulturnu pojavu, bilo koju. Pa već ste spomenuli, nažalost, uz pojam Božića neizbježan je i konzumerizam. Kako pomiriti ta dva viđenja Božića, kao obiteljskog blagdana i ovog drugog dijela koji nije tako lijep? Pa da, nije lijep, naravno i svima nama, dakle,
proglasit ćemo to kičem u nekoj svojoj osobnoj ideji o tome, kaže možda nam se neće sviđati. Međutim, užasno je važno kad promatramo suvremenu kulturu oko nas, popularnu kulturu, da to ne radimo, kao što neki teoretičari popularne kulture kažu, začepljena nosa. Dakle, nema vrijednosnih sudova u proučavanju kulture, niti bi ih trebali imati. Na neki način je Božić, ako već govorimo o konzumerizmu, uvijek bio vezan uz obilje. Dakle, nekad je to bilo obilje za stolom. Trebalo je biti bogatije nego što je bilo inače. E sad, to što je danas, umjesto da si kupimo jedne čizme, kupimo čizme, torbu i ne znam, iPhone. Veliki darovi za blagdane, ali tako? Ne. Da. Nešto simbolično. Možda je pojednostavljivanje, ali činjenica je da je uvijek to bilo obilje, uvijek je trebalo biti više toga. Prema tome, na neki način, samo su se promijenile okolnosti. I vrijednosti pomalo. I vrijednosti. Pozvat ćemo naše gledatelje, slobodno se priključite našem razgovoru na broj 01 61 11 200. Zanimljivo mi je što ste kao etnologinja proučavali i jedan taj odnos zapravo između osobnih doživljaja Božića i onog što zapravo danas se pod blagdane, pod dakle i novogodišnje i božićne blagdane u jednoj općoj slici vidi. Dakle, postoji jedan malo raskorak. Da, ili raskorak ili je to zapravo na neki način normalno, da u svakoj pojavnosti postoji to nekakav diskurs oko nje. Dakle, mi svi znamo što Božić jest. Dakle, i kad bi pitali većinu ljudi te nekakve osnovne simbole Božića, mi ćemo svi naglasiti. Dakle, to je jelka, to je zelenilo, to je nekakva crvena boja, to su nekakvi darovi, pa je svjetlo, pa je ili Djed Mraz ili Djed Božićnjak, kako god ga nazivamo, u svakom slučaju netko tko nosi te darove. Dakle, to su nekakvi osnovni simboli Božića. I to je ono diskurs, sad možemo uzeti politički diskurs Božića, dakle, da li je to u skladu sa nekakvim političkim kretanjima, da li je suprotan, da li slavljenje Božića jednako tako znači da ste religiozni, što uopće naravno ne mora značiti. Dakle, sve to nešto će biti onaj diskurs oko Božića koji mi svi dijelimo. I kako tko doživljava. Tako je. Međutim, osobno iskustvo je nešto sasvim drugo. Dakle, to je upravo ono kako svako od nas ponaosob stane ispred te jelke, otpjeva tu božićnu pjesmu. Da li je to vezano uz neku dragu sjećanje, drago sjećanje iz djetinjstva, neku dragu osobu iz djetinjstva, djed, baka. Koliko god da mi ne osvijestili te nekakve male detalje našeg osobnog stava oko Božiću, on svakako utječe na način na koji ga mi percipiramo i na koji ga mi zapravo prakticiramo, kažem, bez obzira što se o Božiću govori. Tako je. Imamo jednog gledatelja. Dobra večer, izvolite, postavite pitanje. Dobra večer. Zovem iz Karlovca. Prije 76 godina, ja imam 76 godina. Prije je darove za Božić nosil Isusek ili se je reklo Christkindl. Tak se je reklo i nosilja, nekakav Djed Božić, Djed Mraz, ovo ono. Tak je bilo. Da, danas ga je teško izbjeći jer on postoji kao lik, došao naravno iz druge kulture, ali postoji, jel' tako? Dobro, adio. Aha, hvala lijepa. Gospođa je htjela reći dakle da postoji taj u našoj tradiciji mali Isusek, a u američkoj tradiciji koja je ipak neizbježna došla je do nas je dakle Djed Mraz ili Djed Božićnjak. Da, Christkindl je isto zapravo srednjoevropska tradicija koju smo mi preuzeli zajedno sa jelkom. Dakle, prema tome i tu je raširenje, nešto drugačije, nije sasvim domaći, ali je, bliže nam je u tom nekom transportu i uvozu kulturnih dobara. Imamo još jednog gledatelja pa da ne čeka. Izvolite, dobra večer. Dobar večer. Inače, gospođa je spomenula Djeda Mraza. Djed Mraz dolazi iz Sovjetskog saveza, a Santa Claus, odnosno Sveti Nikola, to je malo ovako šarenija figura što se toga tiče. U prošle emisije je bila spomenuta u Štalici, na slamici Oštroj, u Štalici Prostoj. Dakle, tu nije onda naglašeno da sad prost zapravo u ono doba je značilo jednostavan. Imalo svoje značenje. Jednostavan, jel? Tako, to je zapravo ostalo, često se danas dosta, umjesto jednostavno govori naprosto. Da. Evo, hvala lijepa. Hvala. Hvala na komentaru. Evo, dakle, ljudi vole komentirati, dakle, ovo je oko vezano Djeda Božićnjaka i Djeda Mraza je uvijek aktualno. Da, Djeda Mraza smo mi naslijedili, pa tako recimo ja osobno u svom djetinjstvu. Meni je to bio Djed Mraz.
On je, naravno, tradicija, međutim, on se preslojio na Santa Clausa, koji naravno ima veze sa ovim skandinavskim dedicom, sa sobovima, jer smo rekli da samo skandinavac može imati sobove, a on se zgodno je preslojio sa Svetim Nikolom. To je doslovce Sveti Nikola, samo što su preslojavanja bila drugačija, pa je onda Amerikanac dobio u skandinavsku odjeću, naš Sveti Nikola, na kraju krajeva znamo kako izgleda, nije u crvenom. Malo ćemo još i o novogodišnjim odlukama. Dakle, ovo je vrijeme nekog pospremanja i unutarnjeg i vanjskog. Zašto ih donosimo? Da, pa to je zgodno, onako u šali bismo mogli reći da sve kulture ovog svijeta vole čistiti, jel da postoji ta neka simbolička čišćenja, pa veliki nekakvi obredi, rituali koji se bave tim nekakvim čišćenjem kojim bacamo staro i na neki način rješavamo tog nečeg što je eventualno bilo loše u prošlosti i mislimo da ćemo biti bolji u budućnosti, odnosno zagovaramo nekakvu bolju budućnost. Tako da neki onako cinični teoretičari kažu nekad smo čistili sebe obredima, sad čistimo kuće, pa pospremamo stanove tom prilikom. Zapravo naravno radi se o toj nekakvoj lustrifikaciji, ali se još uvijek radi o nekakvoj simbolici, jel? To vidimo po tome zato što zapravo novogodišnje odluke nisu nikad preozbiljne. Svi ih mi donosimo. Ali se mi nadamo nekako da će one biti promjene na bolje, nekih ćemo se navika riješiti, jel tako? Tako je. Ali uvijek je tu zapravo nekakva simbolika, iako naravno svaki, prestanak pušenja 1.1. je treba pozdraviti. Evo, gospođo Bukovčan, hvala vam najljepše na gostovanju. Evo, toliko ovaj puta. Dragi gledatelji, mi sljedećeg utorka nastavljamo u blagdanskom ozračju. Doviđenja, do sljedećeg utorka.